Samo kratko pokušajte odgovoriti na napade. Kako evo napade, prvo... Dakle, to je popis želja, a ne realni program. Nema ciljeva, nema rokova, kaže Hebrang, nema ni mehanizama. Da. Dobro, ja bih prvo odgovorio kolegi Hebrangu da prošla vlada se nije najviše zadužila povijest ova se vlada... To sam za kraj mislio ostaviti. Ok, dobro. Prvo, ja sam i prezentirao ciljeve. Sad ne znam kako se oni čitaju ciljevi, kako se ciljevi. Inače, za ekonomsku strategiju je dobivena prva nagrada, dobio Jan Tibergen 69. godine. I ovdje ima par ljudi koji to mogu raditi u Hrvatskoj, jedan od njih sam i slučajno i ja. Tako da u ovoj strategiji postoje ciljevi, vrlo jasni, postoje rokovi po godinama, što će se ostvariti i postoje politike kojima će se to ostvariti, industrijska, regionalna i tako dalje. Ovdje je gospodin Hebrang pao jednu kontradikciju, on kaže da je to napušten regionalizam i tako dalje, a svjedoci smo ovih dana sukoba u Hrvatskoj o regionalnoj podjeli Hrvatske. Vidimo sada gore kako dolazi gospodin Čačić, župan, koji nije zadovoljan zato što je Zagreb ušao u tu regiju i tako dalje, a zapravo je... Društveni bruto proizvod na 8% ne vidi se kako. Ne kaže se kako. Da, vidi. Ne može to vidjeti čovjek koji ne razumije. Isto tako kad bi ja čitao rengensku sliku onda ili prezentirao, vjerojatno kad bi mi profesor Hebrang to prezentirao, vjerojatno ja to ne bi razumio kako on to čita. Isto to je u ovom ovdje slučaju. Točno se ima. Što se tiče industrija, u svakoj industriji mi ćemo to izići na jesen, vjerojatno u 6. mjesecu. Koliki su kapaciteti svake industrije? Mi moramo znati da mi još nismo došli na nivo proizvodnje iz 90. godine. Znači mi smo negdje na 90% proizvodnje 90. godine. Naša industrijska proizvodnja raste negdje oko 4%, naš je plan da raste 8%. Mi imamo 500.000 ljudi radno sposobno koji ne radi, makar je službena nezaposlenost 300.000 ljudi. A što se tiče kolege Lončara, pa poljoprivreda ne samo da je temeljna industrija, ona je strateška industrija. Mi za poljoprivredu imamo posebnu strategiju. Ne samo za poljoprivredu, nego za sve ostale djelatnosti za koje postoje resursi u Hrvatskoj. Naša politika nije makroekonomska politika, ona je već zadana. To je napravljeno 2002. godine stabilan makroekonomski okvir. Mi želimo sada zapravo ići korak naprijed i staviti sadržaj u taj makroekonomski okvir. Mi analiziramo potencijale svake djelatnosti u Hrvatskoj, gledamo kakve su prepreke da se ti potencijali ostvare i političkim mjerama mi mislimo maknuti te prepreke. Čuli ste profesora Lokina, model 4x4 zapravo je suprotan ultraliberalizmu o kojem on govori, koji danas vlada svijetom. Mi jesmo suprotnost ultraliberalizmu. Liberalizam samo vrijedi kad neka zemlja ide u osvajanje drugih tržišta, ali kad dođete u tu zemlju onda taj liberalizam ne vrijedi. Kad vi dođete u Europu, vi ne dolazite u Europu, vi dolazite u Austriju, Njemačku, Francusku, Italiju. Svaka od tih zemalja ima svoju vladu i svaka vlada se gleda kako razviti svoje gospodarstvo. Ona ne daje vama liberalizam, ona samo uzima sebi pravo liberalizma da dođe kod vas. U tome je razlika između svega i preuzimanje pojma liberalizma bukvalno je zapravo i uništio Hrvatsku ovih 90. godina. Zadatak države je da ojača svoje gospodarstvo, a cilj Europe samo da stvori prostor za tržišnu utakmicu, a u tržišnoj utakmici će pobijediti onaj koji je najjači, a onaj će biti najjači kome daje potporu država izgradnju infrastrukture i fizičke i institucionalne. I ono što u Hrvatskoj se koncentracija sada je na fizičku infrastrukturu, a mi smo institucionalne infrastrukture, institute, zavode, agencije koje bi bila potpora različitim djelatnostima, potpuno smo razrušili. Naši proizvođači ne znaju što raditi, koje su tehnologije, koje su tržišta na svijetu, koji su proizvodi, koje su kompanije. To ljudi u poduzećima gdje proizvode nemaju vremena i to i nije posao da gledaju. Ali to analiziraju instituti, agencije, zavodi koje mi u Hrvatskoj nemamo. A kad krenete u Sloveniju, pa Austriju, pa Njemačku gdje imaju ogromne kompanije, ali uz te ogromne kompanije države imaju tisuće institucija koja paze što se događa u svijetu, na tržištu, što se događa u tehnologijama i daju te informacije svojim poduzećima kako bi oni bili bolji, brži i jači na tom tržištu. A mi smo to uništili i u tome je zapravo stvar te politike.